U prvom dijelu našeg drugog projekta razvili smo strukturu bankovni račun, a sad ćemo ići malo dalje. U glavnoj funkciji kreirat ćemo dva objekta tipa bankovni račun, te u glavnu funkciju dodati sljedeće funkcionalnosti. Za oba računa ćemo unijeti dakle, njihova početna stanja i brojeve računa. Testirat ćemo program sa četveroznamenkastim brojevima računa, ali za sad nećemo još provjeravati da li je korisnik zaista unio četveroznamenkasti broj. Dodat ćemo sigurnosnu znamenku na najmanje značajno mjesto kao ostatak dijeljenja originalnog broja računa s 5. Zatim ćemo unijeti iznos kuna koji treba prebaciti s prvog računa na drugi te ispisati pune brojeve računa sa sigurnosnim znamenkama, početna stanja oba računa, te nakon transakcije ispisat ćemo i konačna stanja oba računa. Kod koji smo napisali u prvom dijelu projekta je ovaj. Samo još jedna napomena u vezi ovih struktura. U prvom dijelu, znači i prvog i drugog projekta, pisali smo ove strukture sa TypeDef. To je zapravo došlo iz klasičnog C-a, dakle zapravo u C++-u nije potrebno, što sam i notirao u ovim video materijalima koje ste do sad imali. Dovoljno je dakle uzeti, znači kao i što ćemo kasnije klase definirati na jednak način, umjesto ključne riječ class struct i ime računa koje kasnije koristimo, dakle bez typedefa. TypeDef naravno i dalje možete koristiti na ovaj isti način jer dosta stvari iz C-a se direktno preslikava u C++. A budući da sam ja eto dosta radio s C-om, onda mi je to ostalo kao nekakva navika, pa stoga isprike na kompliciranju oko ovog dijela. Sad možemo nastaviti dakle, dalje sa strukturom na ovaj način, ništa se praktički ne mijenja osim ove tu definicije same strukture. Idemo sad rješavati korak po korak, dakle u ovom tu drugom dijelu imamo dva objekta koja moramo kreirati, pa ovdje ćemo dodati još drugi račun R2 i ovdje u ovim porukama, dakle nastavljamo samo na ovo što smo već pisali u prvom dijelu, pa tražimo unesite broj recimo prvog računa i njegovo stanje. Pospremimo to sa cin u R1 broj računa i stanje računa. Isto tako copy-pastam samo za drugi račun i promijenim objekt. Dakle, u R2 pospremimo njegov broj računa i stanje. Dakle, to je prvi onaj uvodni dio zadatka i sad kod testiranja ćemo ovo unositi 4 znamenke, sad idemo dalje. Dakle, svakom od ovih računa treba dodati sigurnosnu znamenku. Na način da je računamo kao ostatak dijeljenja ovog originalno unesenog broja sa 5. Kako dodati još jednu znamenku? Ajmo najprije napraviti sa strukturom R1. Dakle, jedna znamenka se vrlo jednostavno može dodati ako pomnožimo taj broj sa 10, ili tako? Znači dobit ćemo jednu još nulu na najmanje značajnom mjestu. A kako umjesto nule tu zapisati ostatak dijeljenja ovog originalnog broja s 5? To je jednostavno korištenje modula operatora. Znači recimo da smo unijeli 1, 2, 3, 4 originalni broj. Ovdje nakon ove operacije bi to postalo 1, 2, 3, 4, 0. A 1, 2, 3, 4 posto 5 je dakle, četvorka i ta četvorka bi se pribrojila onda na ovo tu mjesto i novi broj računa će biti dakle, jedna znamenka više plus
ostatak one zadnje, dakle zadnja znamenka je ostatak dijeljenja originalnog broja računa sa 5. Istu stvar napravimo za drugi račun, ovo se kopira i promijenimo objekte iz R1 u R2. To ćemo testirati u nastavku, da li smo ispravno napisali. Nakon toga tražimo od korisnika iznos kuna koji treba prebaciti s prvog računa na drugi. Najprije ćemo onda ispisati prikladnu poruku. Unesite iznos sredstava koji treba prebaciti s prvog proče gdje ćemo pospremiti ovaj iznos koji će unijeti korisnik, pa nismo definirali nikakvu varijablu s obzirom da je to realni broj. Možemo i ovdje najprije deklarirati, dakle iznos, ajmo ga nazvati prijenosa, camel case konvencija, i s cin ćemo tražiti da korisnik to pospremi u tu varijablu. Dakle, ovime bi bio riješen ovaj dio zadatka, dakle unos sredstava koje treba prebaciti s prvog računa na drugi. Idemo sad ispisati brojeve računa sa novim sigurnosnim znamenkama i početna stanja oba računa, pa ćemo izvršiti prijenos sredstava i ispisati, dakle, konačna stanja. Dakle, nova poruka, cout. Možemo, recimo, ovakvu rečenicu složiti. Dakle, stanje računa broj R1 točka broj računa. Je, dakle stanje računa broj taj je u ovom slučaju R1 točka stanje računa N2, i s obzirom da je to početno stanje onda ćemo i to dodati, dakle početno stanje računa broj taj iznosi, to je ovaj drugi, znači mogli smo i ovo dole zapravo uzeti. Evo, bude konzistentno s prvim dijelom projekta. Sad ćemo sve kopirati, dakle, i staviti drugi račun. I sad treba izvršiti taj prijenos sredstava, dakle, sa ovog prvog računa treba prebaciti na drugi, što znači da vrijednost prvog računa treba umanjiti za iznos prijenosa. Dakle, R1 stanje računa minus jednako, dakle sad ću koristiti onu skraćenu notaciju, to znači umanjujem ga za iznos prijenosa, a drugi račun pak onda uvećavam. Dakle, plus jednako iznos prijenosa. Time je transakcija izvršena i možemo opet ispisati konačna stanja računa. Dakle, kopiram opet ovo gore i ovdje ću samo ispisati konačno stanje računa umjesto početka. Sve ostalo isto. Dakle, primjećujete da puno stvari ponavljamo, copy-pastamo, ali koristimo ovo što smo radili od prije. To nam je znak da neke stvari možemo malo drugačije riješiti, a to ćemo kad budemo učili funkcije
onda objasniti na koji način se kraće neke stvari mogu riješiti, a time i ljepše, strukturiranije i u konačnici učinkovitije. To je sve što se tiče, dakle, ovog drugog dijela, drugog projekta. Možemo pokušati prevesti program. Nije bilo nikakvih sintaktičkih pogreški. Idemo unijeti broj prvog računa, dakle 1, 2, 3, 4, onaj primjer koji smo spominjali, četveroznamenkasti neka bude, na njemu recimo 500 kuna. Pa drugi račun, recimo 2, 3, 4, 5, neka on ima 300 kuna, stanje, iznos sredstava koji ćemo prebaciti, recimo neka to bude 50 kuna, znači ispisujemo početna stanja, primijetimo ovdje broj računa je sad promijenjen, dakle dodana je jedna znamenka u odnosu na ovaj tu početak, ta znamenka je ostatak, dakle dijeljenja cijelog ovog broja s 5, prema tome ovdje je 4, a u drugom slučaju je dodana 0 jer je ovaj broj dijeljiv s 5. Početna stanja su bila 500 i 300, a konačna stanja, dakle, prvog je 450 smanjeno, a drugog uvećamo za 50 kuna. Time je gotov i drugi dio ovog drugog projekta, bankovni račun, i nastavit ćemo s trećim dijelovima idući tjedan. Hvala na gledanju.